Jako je snažna energija danas, baš se osjeti, tako da napravit ćemo velike stvari u ovako velikoj grupi na ovakvu posebnu večer. Dragi svi, dragi divni ljudi, najprije hvala vam od srca što smo se okupili u ovako velikom broju na ovu vrlo, vrlo posebnu večer, jer kao što znamo danas i sutra su energije izuzetno snažne. Međutim, ove godine ovaj Samhain, odnosno noć vještica, odnosno dan mrtvih je još mnogo snažniji zbog ove dvije eklipse koje se događaju, zbog ove dvije pomrčine koje se događaju u i vrlo, vrlo kratkom razmaku. Tako da ovo su fantastični dani za komunikaciju sa nekim drugim realnostima i za ulazak u neke svoje mračne sfere, u neke svoje skrivene pretince. Tako da dobro došli na ovaj ritual i nadamo se da će on biti tek početak onog svega što ćemo odmotati s njime. Ines. Dobrodošli svi u ovako velikom broju. Kao što je Sanja rekla i kao što smo malo prije rekli, ovo je razdoblje vrlo snažnih energija, kada je veo posebno tanak i kada lagano možemo komunicirati sa energetskim svijetom i sa suptilnim energijama. Isto tako možemo vrlo lako komunicirati sa našim precima. Tako da današnji ritual, današnja ceremonija će iskoristiti sve te energije i svašta nešto ćemo počistiti i novo posložiti u svojim životima. Zapravo u ovom ritualu smo spojili alkemijski solve et coagula. Solve nešto ćemo rastopiti, nekakvu tamu i onda ćemo sastaviti neku novu svjetlost u nama i u našem energetskom polju. Sanja. Pa evo, samo ćemo kratko objasniti ovaj ritual što ćemo raditi danas. Prvo ćemo se malo spojiti sami sa sobom. Prije svega ćemo otvoriti sveti prostor, znači pozvat ćemo spirite zaštitnike. Otvorit ćemo ga prema tradiciji Anda, znači šamanskoj tradiciji. I zbog toga ćemo krenuti od juga za vas koji inače otvarate prostore i otvarate i pozivate spirite. Nakon toga ćemo malo probuditi naše unutarnje oko i malo ćemo se povezati sa našim energetskim poljem. Ines. Da, kao što je Sanja rekla, otvorit ćemo prostor. Dakle, sve ovo što će se danas odvijati, odvijat će se u potpuno zaštićenom prostoru. Sanja i ja smo već pripremile prostor za vaš ulazak i pazimo i pazit ćemo tokom cijelog procesa da prođe samo ono što je za naše najveće dobro. Dakle, možete biti potpuno sigurni da je prostor štićen. Otvorit ćemo ga još jednom zajedno i bilo bi dobro da znate strane svijeta. I sad će krenuti panika. Jao, pa ja ne znam strane svijeta. Brzo ćemo googlat, kompas, gledat, kartu, nešto. Bez brige. Ako ne znate gdje je koja strana svijeta, postoji mali trik. Odlučite gdje će biti koja strana svijeta. Jednostavno odlučite. Ok, tamo će mi biti jug. Tamo će mi biti sjever. Evo. Znači, ako odlučite gdje će biti koja strana svijeta, to će imati isti efekat kao da znate koja je strana svijeta, znači nema panike. Nakon što otvorimo sveti prostor, otvorit ćemo naše energetsko polje kako bi mogli raditi na njemu na vrlo jednostavan način. I onda će slijediti, kao što je Sanja rekla, jedno spajanje sa suptilnim energijama na jedan poseban način, kroz pogled, kroz dah, kroz pet elemenata. I nakon toga krećemo prvo raditi ritual sa precima. Ritual sa precima jest ritual u kojem mi radimo jedno putovanje. I to putovanje je putovanje u naše podsvjesno, u naše nesvjesno i u naše kolektivno nesvjesno u smislu nesvjesnog naše obitelji.
I tu kad se spustimo u podzemlje, doslovce ćemo vas voditi, to će biti kao jedna priča koju ćete vi pratiti i u kojoj ćete vi sudjelovati. Sad ako se vi brinete, joj, ja nikad ništa ne osjetim, joj, ja nikad ništa ne vidim, nije bitno da vidite i osjetite. Shvatite ovo doslovce kao, ja sam dijete i ja se sad igram, ja sad nešto zamišljam. Efekat će biti dovoljan. Znači, pratit ćete tu priču i putovat ćemo kroz određena područja, susrećemo se sa pretkom kojeg ćemo pozvati. Sad odmah vi panika, kojeg ću pretka pozvati? Pozvat ćete, vidjet ćete, nije da vi trebate točno odrediti koji predak će vam doći, nego će vam doći predak s obzirom na izazov koji ste odredili na kojem radite. Znači, susrećemo se s pretkom, tu ćemo nešto malo raščistiti i onda kasnije krećemo u ceremoniju svjetlosti, rad sa pet elemenata i rad sa svjećom koji će vam objasniti Sanja. Evo, prije svega bih samo rekla, ako ste upalili svijeću, to je u redu, ako je niste upalili, nemojte je još paliti. Imamo samo jednu svijeću danas, okay. Nemamo više svijeća, imamo jednu namjeru i jedan fokus. Uvijek kad radite bilo kakav magijski ritual, imajte na umu da čim mi poželimo raditi na više stvari, mi zapravo defokusiramo naš um. Tako da želimo jednu stvar za jednog pretka, sa jednim izazovom, sa jednom svijećom. Svijeću ćete imati negdje blizu sebe i u jednom trenutku ćemo je upaliti. U jednom trenutku nakon što izađemo iz putovanja sa našim precima, ćemo je staviti negdje gdje nam može biti između dlanova. Ne znam kako da to pokažem, između dlanova, ili je možete čak staviti i u ruku. To je to što se tiče svijeće. Svugdje ćemo vas voditi, ne morate ništa znati, ne morate se ništa tresti da morate nešto sami, znači sve ćemo mi odraditi. Ono što je bitno za vas je da se samo pustite u ovo sve zajedno sa punim povjerenjem. Eto, Ines, sam sve rekla. Pa ja ću još nešto samo nadodati, a to je izazov koji ste odabrali na kojem ćete raditi. Kada ste čuli da je čišćenje linije predaka, onda su možda neki pomislili, a sad ću očistiti svu tamu iz cijele linije predaka. Kao što je Sanja rekla, ne morate čak ni osjećati da to ima veze s precima. Znači, uzmite nešto što vas trenutno pritišće u vašem životu ili možda već neko dulje vrijeme. I onda ćemo mi iščistiti to iz vas, iščistiti to jer vjerojatno se to provlači kroz cijelu liniju predaka vašu unazad ko znat koliko generacija. Stoga nemojte ništa tražiti, nekakve odnose sa precima koje trebate riješiti ili očekiva da ćete riješiti svu tamu koju imate. Našu tamu mi uvijek rješavamo sloj po sloj. Rješavamo ono što je trenutno dostupno. A kako znamo što je dostupno? Vrlo lagano. To se pokaže u našim životima i dođe nam pred nos i muči nas. To znači da nam je ta tama trenutno dostupna. Znači, svaki put kad vas nešto pritisne u životu, umjesto da počnemo kukat, možemo reći to, nova tama mi je postala dostupna, sad ću ja to riješiti. Dakle, nešto tako što vam je trenutno ili već dulje vrijeme u vašem životu, u vama, na bilo kojoj razini, sa tim radite. I onda ono s čim ćete raditi kasnije sa svijećom, ćete vidjeti da će vam doći kao prirodni nastavak. Znači, ne morate sve unaprijed znati. Korak po korak. Ok. Sanja, jesmo sad sve objasnili? Pa evo, gledam chat, tu ima još malo nekih pitanja. Što se tiče sjedenja, stajanja i svega ostalog, kad budemo sada napravili ritual za otvaranje prostora, to ćemo raditi na nogama. To ćete vi raditi na nogama. Mi ćemo vas voditi. I okretat ćete se u određenim stranama svijeta. Nakon toga ćete sjest u koji god hoćete položaj. No tako, Ines. Bitno je da nam je kralježnica uspravna. To je uvijek važno kad radimo bilo kakve komunikacije sa nekim drugim svijetovima. Eto. To to? To je to. Mislim da bi svijeću mogli odmah i upaliti. Za sve. Tako da nam je spremna. Šta ti kažeš, Sanja? Ajde. Ajde, neka bude tako. 3-4 sata.
Ok, mi se opasno približavamo brojci 1000, Znam, tako vidim. da odlično. Wow. Obarate na slogu. Ok. Mi ćemo sada ugasiti chat, tako da chat prestati biti aktivan, barem što se nas tiče. Sve što ste imali za pitati, pitali ste. Eto. I uzet ćemo samo tri udaha na nos, izdaha na usta, malo se samo umiriti, možemo zatvoriti oči kratko. I najprije pripremni zajednički izdah. Veliki, veliki udah. Mali osmijeh na gornje nepce. I ponovno, mekani udah. Sjeti kako te puni novom energijom, jasnoćom, izdah, sve van što nije sad i ovdje. I još jedan veliki udah. Sjeti tu ekspanziju. Otpustimo sve što nije sad i ovdje. Sjetimo srce kako kuca. Mali osmijeh na gornjem nepcu. I sjeti kako si spreman za neku novu promjenu. Kako si spreman za nešto novo da ispuni tvoje srce. Mekano otvorimo oči. I sada ćemo ustati. Krenut ćemo se prema jugu, sa dlanovima prema jugu. Možemo zatvoriti oči, sjetiti pod ispod sebe, beskonačno prostranstvo, prostor oko sebe. I dozvat ćemo vjetrovi juga, velika zmijo, majko svih voda, dođite. Dođite i čuvajte ovaj naš sveti prostor. Dođite i pokažite nam kako da gledamo ovaj svijet očima ljepote. Kako da klizimo po majci zemlji, golog mekanog stomaka, potpuno sigurni sami u sebe. Pokažite nam kako da skinemo svoju kožu. Kako da skinemo sve što nam više ne treba. Kako da potpuno slobodno, mekano klizimo zemljom. Vjetrovi juga, velika zmijo, dođite, zaštitite ovaj naš sveti prostor, tako da može proći samo ono što je za naše najviše dobro. Aho. Krećemo se prema zapadu, sa dlanovima prema zapadu, srcem prema zapadu. Pozivamo vjetrovi zapada, jaguare, majko sestro, otorongo, dođite. Dođite i zaštitite ovaj naš sveti prostor. Dođite i pokažite nam kako da šećemo svojim vlastitim mrakom, svojom skrivenom stranom. Dođite i pokažite nam kako da koračamo u tami i budemo potpuno sigurni u sebe, potpuni sigurni u svoju hrabrost, svoju neustrašivost, da pogledamo smrti u oči i da znamo da smo vječni, neuništivi, potpuno potpuno sigurni. Vjetrovi zapada, majko, sestro, jaguarko, dođite, zaštitite ovaj naš prostor, tako da može proći samo ono što je za naše najveće dobro. Aho. Aho. Krećemo se prema sjeveru, sa srcem i dlanovima prema sjeveru. I zovemo vjetrovi sjevera, kolibri,
Dođite, dođite, zaštitite ovaj naš prostor. Dođite i pokažite nam kako da učinimo nemoguće. Dođite i pokažite nam kako da pijemo samo nektar života i kako da naš život bude epsko putovanje. Vjetrovi sjevera, svi naši preci, sve naše pretkinje, dođite. Budite s nama u ovom ritualu. Pokažite nam svu svoju ljubav. Pokažite nam da ste tu s nama. Dođite i zaštitite našu sjevernu stranu tako da može proći samo ono što je za naše najveće dobro. Aho. Aho. Okrećemo se prema istoku, sa dlanovima prema istoku i srcem prema istoku. Vjetrovi istoka, orle, kondore, sovo, dođite. Dođite i zaštitite naš sveti prostor. Dođite i pokažite nam kako da letimo visoko, visoko, krilo uz krilo s velikim duhom. I kako da gledamo svoj život iz visine. Kako da vidimo svoj put bez jedne prepreke. Dođite i pokažite nam kako da gledamo jasno i kako da upijemo tiho znanje, suptilno znanje, kolektivno znanje. Dođite i pokažite nam kako da se spojimo sa našim energetskim poljem. Vjetrovi istoka, orle, kondore, sovo, dođite, zaštitite ovaj naš sveti prostor tako da može proći samo ono što je za naše najviše dobro. Aho. Aho. Stavljamo ruke na majku zemlju i osjećamo tutanj života naše majke. Osjećamo tu ogromnu planetarnu energiju. Sjećamo tu sigurnost i stabilnost. Pozivamo te, majko zemljo. Dođi, budi s nama. Dođi samo kako bismo ti mogli zahvaliti na svim našim braćama i sestrama, na svim bićima koji žive oko nas. Kako bismo mogli zahvaliti na svom obilju koje nam daješ, na svim mirisima, na svim okusima, na svim doživljajima koje nam pružaš u ovom našem utjelovljenju. Majko zemljo, hvala ti. Hvala ti za život moj i za život svih mojih predaka, potomaka, sve moje braće, svih mojih sestara, dvonožnih, četveronožnih, letećih, žmižećih i plivajućih. Hvala ti. Aho. Aho. Krećemo srce prema nebu, dlanove prema nebu i pozivamo Oče sunce, bako mjesecu, sve zvjezdane nacije i sva naša kozmička braća i sestre. Dođite, budite s nama i zaštitite ovaj naš sveti prostor. Dođite, budite s nama i dajte nam priliku da osjetimo svu golemost ove kreacije. Dajte nam priliku da otvorimo um za sva bića koja postoje. Dajte nam priliku da otvorimo svoja srca za sve nas koji smo sada ovdje, koji smo nekada bili, za sve nas koji ćemo nekada biti i za sve vas koji još nismo vidjeli. Aho. Aho. I stavit ćemo dlanove ispred preko srca, dlan preko dlana na srce, zatvorenih očiju. Sjetit ćemo srce kako kuca.
pozdraviti tog velikog bubnjara u nama. Sjetiti taj život koji teče našim tijelom. Sjetiti taj život koji teče svugdje oko nas. Jer to srce koje bubnja u nama, bubnja u svima nama. I sjeti, poslušaj sva ova srca koja sada kucaju zajedno. I osjeti sav taj život koji se događa sada i ovdje u potpunoj prisutnosti. I osjeti kako sve nas, tebe, mene, sve nas pogoni ljubav. Ljubav prema životu. Ljubav prema stvaranju. Ljubav prema bivanju. I sjeti kako to srce koje imaš odiše radošću, optimizmom, nadom, srećom i lakoćom. Jer ti jesi ljubav. Ja jesam ljubav. Aho. Aho. Zatim zauzmi sjedeću poziciju, udobno se smjesti. I samo zatvori oči. Osjeti ovaj naš sveti prostor koji smo otvorili, potpuno zaštićen. Osjeti svoje sjedne kosti kako se spajaju sa podom. I kao da te majka zemlja drži u svome naručju. Njezino si dijete. Savršeno i podržano od nje baš tako kako jesi. Znaš da si siguran. Znaš da je ovo mjesto gdje se možeš potpuno rastvoriti. Bez osude, bez srama. Potpuno ogoliti. I sve svoje slojeve, tame, onog što ti više ne treba predati majci zemlji. Ko će ih bez osude primiti. Rastaviti na elemente i njima stvarati nove hranjive tvari. Osjeti kako poveznica s majkom zemljom kroz sjedne kosti, kao da te puni nekom snagom, stabilnošću. I tvoja kralježnica raste bez težinski uspravan. Ma kao da ova dugačka kralježnica drži trup uspravnim bez imalo truda. I kao da se kralježnica nastavlja u vrlo, vrlo tanku, ali beskrajno sjajnu nit koja se penje visoko gore i spaja te sa izvorom. Tamo gdje je sve moguće, gdje sve postoji, a mi biramo što ćemo spustiti. Osjeti tu lakoću, spoja sa izvorom i stabilnost i snagu spoja sa zemljom. Dijete si, majke zemlje i oca neba. Svjetlosno biće u fizičkom tijelu. Zatim osjeti kako iznad tvoje glave nekih 20 centimetara vibrira nježno, ali snažno, jedna svjetlosna kugla energije. Ovdje se nalaze zapisi
cijelog tvog energetskog polja, koje ćemo danas rastvoriti. Svi zajedno. Spajamo dlanove ispred sredine prsnog koša, dlan od dlan, kao za molitvu. Napravimo potpuni izdah sada. I onda sa udahom podignemo dlanove u tu zlatnu kuglu. Ispruži laktove, da, osjeti vibraciju te zlatne kugle, osjeti promjenu energiji. I sa izdahom rastvori dlanove, ispusti svjetlosnu zavjesu skroz do poda sa svom namjerom, a rukama do kud ide. Odlično. Zatim još jednom spoji dlanove ispred sredine prsnog koša, sa udahom podigni ruke visoko gore. U tu svjetlosnu kuglu i sa izdahom spusti od naprijed i nazad. Položi dlanove u krilo i osjeti kako se nalaziš u svom energetskom jajetu. Izvan si prostora, izvan si vremena. Ovdje obični zakoni fizike više ne vrijede. Ovdje vrijeme nije linearno. Ovdje je sve moguće. Sanja. Obrati pažnju na svoj dah. I najprije lagano ujednači udah i izdah. I polako kreni udisati 4 sekunde, izdisati 4 sekunde. Nađi mali osmijeh na gornjem nepcu. Mekani dah. Zajedno ćemo izdahnuti do kraja. I udah. 2, 3, 4. Zadrži dah. 2, 3, 4. Izdah. 2, 3, 4. Zadrži dah. 2, 3, 4. Udah. 2, 3, 4. Zadrži. 2, 3, 4. Izdah. 2, 3, 4. Zadrži. 2, 3, 4. Udah. Zadrži. Izdah. Zadrži. Mekano otvori oči i fiksiraj očima svoju svijeću. Nastavljamo disati. 4, 4, 4, 4. Fiksiraj pogledom svoju svijeću i nemoj treptati. Samo gledaj u taj plamen. Samo plamen. Ne trepćeš. Samo dišeš i gledaš i ne trepćeš. I osjećaš kako ta svjetlost
lagano budi tvoju unutarnju svjetlost. Kao da se svjetlo ove svijeće spaja sa svjetlošću u centru tvoje glave. Sad zatvori oči i zatvorenih oči i dalje vidiš svjetlost svoje svijeće kako gori unutar tebe. Kad izgubiš tu svjetlost, kad misliš da je više nema, mekano otvori oči i ponovno fiksiraj svoju svijeću i pusti da te plamen nahrani. Dozovi svoj unutarnji plamen da se probudi, da se počne igrati, da uživi. Dalje dišeš 4 4 4 4. Ponovno zatvori oči i vidi svoj unutarnji plamen. I osjeti kako taj plamen u centru tvoje glave nije samo u centru tvoje glave, postoji plamičak u tvojim prsima, tvojim grudima, tvojem srcu. Upali ga još jače. I onda mekano otvori oči, pogled u svoju vatru, u svoju svijeću i osjeti kako plamen u tvojem srcu, plamen te svijeće, zajedno gore. Kako plamen tvojeg trećeg oka, tvojeg srca i te svijeće, zajedno gore i dalje dišeš. 1, 2, 3, 4. I još jednom zatvori oči i osjeti plamen u prsima, plamen između obrva i vidi ga. Vidi tu vatru koja gori u tebi, svojim unutarnjim očima. Sjeti ga kako te grije iznutra. I sjeti ga kako je spreman. Spreman za tvoje nove avanture. Spreman da vidi, da vidiš ono što do sada nisi vidio. Spreman da spališ ono što ti više ne treba. Sjeti tu vatru koja gori u tebi. Vatru željnu, transformacije. Nađi mali osmijeh na gornjem nepcu. I da, ja sam dijete vatre. I zraka. I zemlje. Moj spirit je živ i vječan. I otvorimo oči još jednom, fiksiramo vatru i dalje dišemo i osjećamo kao da cijeli gorimo u tom plamenu. Imamo potpunu kontrolu. To je naša vatra.
To je vatra naše vjere u život, u sebe, u to da se sve događa za naše najveće dobro. I da je ovaj život jedna predivna igra. I ples, kao što ovaj plamen pleše ispred tebe. I kad zatvoriš oči, zatvori oči, osjeti kako unutar tebe pleše tvoja vlastita vatra. Uvijek živa, uvijek spremna, uvijek voljna da kreneš u novu avanturu. Uvijek voljna da otpustiš sve što ti više ne treba. I uvijek tu za tebe da ti pomogne, da nađeš svoju strast, da fokusiraš svoju volju, da nađeš svoj fokus na ono što želiš. Na ono što tebe veseli. Na ono što tebi daje smisao života. Lagano opustimo dah i ostanemo zatvorenih očiju sa dlanovima u krilu, sa mekanim osmijehom na gornjem nepcu, sa tom svjetlošću unutar nas koja je živa, koja se igra, koja se veseli. Yes. Osjetimo svjetlost ako nas prožimo potpuno u nama, u cijelom našem energetskom polju, cijelom ovom energetskom balonu koji smo otvorili. I vidimo kako osvjetljava sve. Pa čak i ono što možda ne bismo htjeli vidjeti. Dopusti da ti ta svjetlost pokaže koji je izazov s kojim ćeš krenuti u ovaj ritual. Što je to što te tišti? Koja je to tama koja čuči u tebi? Koja je to tama koja guši tvoju predivnu svjetlost, tvoju predivnu slobodu? I bez osuđivanja, otvorenog srca, punog svjetlosti, samo dobro motri. Samo to promotri. Bez osude, bez mentaliziranja, bez analiziranja. I dopusti da u tvom rastvorenom srcu svjetlo zasjaji još više. I onda reci sam sebi: draga tama, danas sa mnom prolaziš kroz ovaj ritual kako bih te rastvorila i dobila sve tvoje darove. Sve tvoje darove. U slobodi i ljubavi. Za svoje najveće dobro. Ma odmah nam je ta tama draža. I zatim
Zamisli sebe kako sjediš na predivnoj, sunčanoj, zelenoj livadi. Blagi povjetarac miluje ti lice. Mekano sunce grije tvoju kožu. A kroz nosnice razni mirisi bilja. Naši biljni pomagači koji ti kao da kroz miris šapuću: hej, tu sam s tobom, za tebe. Koje mirise osjećaš? Primijeti. I zatim kad to primijetiš, samo to otpusti. Bez mentaliziranja, bez analiziranja. I onda svojim unutarnjim okom, dok sjediš na toj predivnoj livadi, pogledaj prema naprijed i vidi malo dalje veliko, najveće stablo koje si ikada vidio. Ma korijen je toliko veliko, toliko snažno, za koje znaš da ide toliko duboko u majku zemlju, da dopire samog njezinog središta. Veliki, dobročudan trup i krošnja koja se proteže iznad oblaka. Ne vidiš joj kraj. I osjećaš da te to stablo zove. I s obzirom da se ovdje osjećaš potpuno sigurno, udobno, znaš da možeš ostaviti ovdje svoje tijelo i samo sa svojim najlakšim dijelom sebe izaći iz tijela i nježno otkliziti do stabla. Ma svaka udaljenost pređe se u tren oka kad nemaš tijelo. Dođi do stabla i predstavi se stablu. I zatim slušaj koje ime ti stablo govori. Kako se ono zove? Pokloni mu se, zahvali mu na ovom pozivu. I zatim primijeti kako se u deblu otvara jedan prolaz. I ti nježno ukliziš kroz taj prolaz i nađeš se unutar debla, široki prostor. I vidiš kako kroz deblo neku poput potočića sunčeve energije koji se spuštaju iz najviših grana prema dolje i znaš da putuju skroz do korijenja. Topla energija sunca koja hrani ovo stablo. A vidiš kako iz korijenja neku potočići kristalno, djevičanski čiste vode koji hrane cijelo stablo i putuju prema gore. I ti znaš što ti je činiti. Nježno ulaziš u jedan od tih sunčevih potoka koji putuju prema dolje i osjećaš kako cijelo tvoje tijelo obljeva toplina, mekoća. I kako te ova topla sunčeva energija kreće nositi prema dolje, prema korijenju. I dok te nosi, ta toplina rastvara svaki grč,
sve ono što stvara bilo kakvu prepreku, bilo kakvu blokadu, da putuješ potpuno fluidno. I ti putuješ kroz tu sunčevu energiju, prema dolje, kroz korijenje, sve dublje, dublje, prolazeći slojeve i slojeve zemlje, još dublje, još dublje, još dublje. I osjećaš kako se korijen polagano sužava. I ti izlaziš kroz kraj korijena. I ulaziš u predivnu, tamnu špilju. Osjećaš se potpuno sigurno. Jer iako je tama, primjećuješ kako sa zidova i sa stropa sjaj rasnih kristala, poludragog i dragog kamenja. I kako ti mašu i pozdravljaju te. Hej, uz tebe smo! Napokon, možeš ti to! Vidi koji kristali te posebno pozdravljaju. Samo primijeti. Bez mentaliziranja, bez analiziranja. I zatim čuješ žubor vode malo dalje i uistinu par koraka napraviš i dolaziš do velike, na izgled divlje rijeke, vode potpuno kristalno čiste. Znaš da je to kristalizirana energija samog stvaratelja u tekućem obliku. I osjećaš potrebu da uđeš u nju. I kao da se bujica smiruje. I ta voda te nježno počinje nositi. Kroz tunele uklesane u drevan kamen. I ta djevičanski čista voda skida sa tebe sve ostatke, svega ono što ti ne treba na ovom putovanju. Bilo kakvog mentala, bilo kakvog analiziranja, mentaliziranja, bilo kakve težine. Ma čista si svjetlost i ljubav. I voda to zna. Stoga nosi sve ostalo. Skida s tebe. I kako te nježno nosi u svome zagrljaju, dovodi te do jedne šljunčane plaže. Voda se polagano smiruje i ti osjećaš kamenčiće. Izlaziš na tu plažu i vidiš kako na toj plaži se nalaze velika, ogromna, predivna vrata. Pored vrata nalazi se čuvar podzemlja. Vidi u kojem obliku ti se predstavlja. Da li je on, da li je ona, da li je možda čak neka životinja ili samo svjetlost. Samo vidi. I zatim priđi do njega. I sa puno skromnosti, ali u svojoj punoj moći, predstavi mu se. I pitaj ga za njegovo ili njezino ime. I slušaj što ti govori. I zatim mu reci svoju namjeru. Došao sam, došla sam ovdje s namjerom da razriješim svoju patnju.
Mekani sjaj u njegovim ili njezinim očima i smiješak odobravanja. Napokon. Pa koliko dugo sam te čekao da dođeš. Primam te otvorenog srca. I ova velika vrata se rastvara. I kako se rastvaraju, ti ovdje vidiš svoj rajski vrt. Predivan, najljepši vrt koji si ikad vidio. I ulaziš u njega u pratnji čuvara podzemlja. Šećeš stazom i primjećuješ u kakvom je stanju tvoj rajski vrt. Primjećuješ drveće, životinje. Samo promatraj. I vidi kako te čuvar podzemlja vodi prema jednoj velikoj livadi. U centru livade gori vatra. I oko livade tri su mjesta za sjedenje. Ti sjedneš na jedno mjesto, gospodar podzemlja na drugo mjesto, a treće za sada ostaje prazno. Gospodar podzemlja ti govori: uskoro će doći trenutak da pozoveš svog pretka ili pretkinju. Nemoj zvati nekog određenog pretka za kojeg tvoj um misli da bi bio dobar. Nego pozovi onog pretka od kojeg dolazi ta patnja, ta tama. Pozovi onog pretka koji je donio tu patnju u tvoju liniju obitelj. Učini to sada. I sada pozovi onog pretka koji donosi patnju u tvoj život i u tvoju karmičku liniju obitelj. Pozivam onog predka koji je donio patnju tu i tu u moj život i u živote mojih predaka. Pozivam onog predka koji je izvor ove patnje sada. I vidi tko se pojavljuje. Ne, ne moraš njega ili nju poznavati. Samo primijeti kako njega ili nju sada vidi. Možda će biti u ljudskom obliku, a možda će biti samo svjetlost. A možda nećeš ništa vidjeti, već samo osjetiti. I dopusti da zauzme to mjesto. Treće mjesto. Oko ognja. Zaželi tom pretku dobrodošlicu. Velika mi je čast što si imao snage doći ovdje na ovaj susret sam. Dolazim u ljubavi i svjetlosti za naše najveće dobro. I kako to govoriš, nježno ustaješ sa mjesta, ustaje i tvoj predak. I zatim rastvori svoje srce. Promotri tog pretka. Bez osude, samo promotri rastvorenog srca. I onda mu reci, pitaj ga, koja je to tama koju si donio u moj život
i živote ostalih iz moje obitelji. Koja je ta patnja koju dijelimo? Kaži. I vidi što vidiš ili što osjećaš. Ma ne, ne treba imati nikakvog smisla našem umu. Samo vidi. Možda ćeš osjetiti. Možda ćeš vidjeti određene slike iz života tog pretka. Samo promotri. I što više boli vidi, što više rastvori svoje srce, ma neka sve teče. Neka sve teče. Samo promatraj. Bez osude, bez mentaliziranja, bez analiziranja. I dok to priča, primijeti kako tvoj predak u ruci snažno stiže ugovor patnje koji si ti potpisao i svi oni iz tvoje obitelji koji su živjeli ovu patnju. Vidi kako se drži za taj ugovor kao za slamku spasa i ne pušta. I sada je trenutak da rastvoriš svoje srce još više. Čista ljubav neka teče kroz tebe. Pogledaj u oči svog pretka, ako mu vidiš oči. I pitaj njegovu dušu. A što je to što si zapravo htio u svome životu? Što je to za čime si tragao? Reci. I slušaj što ti govori. Ah, ljubav, sloboda, radost. Samo slušaj što god je rekao. I zatim, dok ljubav teče kroz tvoje srce, dopusti da teče još više zlatna energija ljubavi. I tom zlatnom energijom ljubavi koja teče kroz tvoje srce, zagrli tog svog pretka potpuno. Ma kao da ga omataš u tu zlatnu energiju ljubavi. I kako ga omataš, vidi tog pretka da živi upravo ono što želi. Živi svoju svrhu slobodnu i nesputanu, radosnu i puno ljubavi. Oplemenjuje sebe i svijet. Vidi ga. Vidi ga. I zatim sljedeće riječi ćeš mu reći nježno, s puno ljubavi i kroz svoje srce utisnuti u njega ili nju. Ti jesi sada ili ti imaš sada ono što predak traži. Ti jesi ljubav, ti jesi sloboda, ti jesi čista radost. Sada. Da. I vidi kako mu se smiješak javlja na licu. Smiješak i suze radosnice. I okovi pucaju sa njega ili nje. I taj ugovor
Ma olakšava stisak koji ga drži i taj ugovor predaje tebi. A ti ga uzimaš u svoje ruke, svjetlosne ruke. I s puno ljubavi bacaš u oganj pored kojeg stojiš. Samo pusti u vatru. I u sebi ponovi. Otpuštam ovaj ugovor patnji. Otpuštam ovaj ugovor patnje sada. Ja sam ljubav. Ja sam svjetlost. Neka cijela moja linija predaka i svih onih koji će biti iza mene bude slobodna od ove patnje sada. U ljubavi i svjetlosti slobodno koračam svjetovima. I vidi kako preda sa smiješkom na licu počinje se pretvarati u čestice svjetlosti. I samo isparu. I sa svoje sjeverne strane čuješ usklike svih ostalih predaka, podršku. Da, to! Vidiš ples radosti koji plešu. A čuvar podzemlja te sa radošću gleda, promatra. Stavlja ruku na tvoje rame i kaže ti: bravo, sada je vrijeme da krenemo nazad. I polagano, polagano ponovno pratite stazu. Vijugate po stazi, sa stazu. Promotri svoj rajski vrt sada, kako izgleda. Koje životinje sada se pojavlju? Kako bilje? Koji vjetrovi? Samo primijeti. Dolaziš do vrata i prolaziš kroz vrata zajedno s čuvarom podzemlja. Vrata se zatvaraju i čuvar podzemlja te pozdravlja. Hvala ti što si došao. Možeš doći ponovno kad god poželiš. Ja sam ovdje. Ali sjeti se da me uvijek potražiš prilikom prolaska kako bi te ja vodio sigurno kroz podzemlje. I sa tim riječima nestaje u česticama svjetlosti. A ti, pun neke nove snage, ponovo po plaži odčečeš do rijeke i ulaziš u rijeku. Kristalno čista voda koja te opgrljuje i nosi prema gore. Prema gore. Ma skroz do korijena našeg stabla i zajedno s tom vodom ulaziš u korijen stabla. I zajedno s tom vodom, kroz korijen, kroz te drvene tunele penješ se prema gore i znaš da svaka stanica u stablu ti kliče: bravo, bravo! I ti se dižeš još više prema gore. Prema gore. Korijeni postaju sve veći. Kroz sve slojeve zemlje, svi kristali i slojeva zemlje te pozdravljaju, kliču u tvoju čast. I ti putuješ prema gore sve dok ne dođeš do samog debla. U deblu zahvali stablu. Zahvali mu od sveg srca. I ovo stablo
zahvaljuje tebi na ovom putovanju i kaže ti da kroz njega ili kroz nju možeš putovati kad god poželiš, kad god se osjećaš pozvan. I ti izlaziš iz stebla i polagano se upućuješ do svojeg tijela koje sjedi na livadi. Ulaziš u svoje tijelo, potpuno ga nastanjuješ. Osjećaš svaki predivni, spektakularni djelić sebe. I shvaćaš da sjediš ovdje i sada, u ovom svetom prostoru, sa skoro 1000 drugih svjetlosnih bića koji su ovdje na istoj misiji kao i ti. Osjećaš cijelog predivnog sebe. Osjećaš svjetlo iz izvora, iz centra galaksije, svojim unutarnjim okom. Točno znaš gdje je to svjetlo, taj izvor svega što postoji. Sjetiš i dozoveš to svjetlo da se spusti na tankoj liniji svjetlosnoj do vrha tvoje glave i prolazi kroz vrh tvoje glave, kroz cijeli torzo, kroz djelicu, kroz noge i spušta se duboko, duboko centar majke zemlje. I sjećaš kako iz centra majke zemlje prema tebi se diže smaragdno zelena svjetlost, neuništiva i vječna, i ulazi kroz svoje tijelo, prolazi kroz tvoje tijelo, kroz torzo, kroz grlo, kroz vrh glave, vraća se gore do izvora. I onda shvaćaš da iz izvora prema tebi, prema vrhu tvoje glave, prolazi svjetlo, još malo deblje, još malo jače. Skroz prolazi, kroz cijelo tvoje tijelo, skroz do centra majke zemlje. I onda osjećaš kako snaga i svjetlost majke zemlje, snaga i svjetlost izvora iz centra kreacije spajaju se unutar tebe u tvojem srcu. I osjećaš istovremeno svjetlost iz izvora, smaragno zelenu svjetlost iz zemlje i sa udahom napuni svoje srce zlatnom svjetlošću, koje znaš da tu već postoji i znaš da tu već gori. Sa svakim udahom proširi tu kuglu zlatne svjetlosti u svojem srcu i osjeti kako je sve gušća, sve blještavija, sve ljepša. Sa svakim udahom osjećaš kako se širi. I primjećuješ da u toj tvojoj zlatnoj kugli svjetlosti u srcu postoji emocija. Emocija koju si sada donio sa ovog putovanja. Emocija zahvalnosti, emocija lakoće, emocija ljubavi i slobode. I sa svakim udahom pojačaj ne samo zlatno svjetlo u tvojem srcu,
nego tu emociju, zahvalnost i ljubav i lakoća i slobode. I sjeti koliko si sretan što si primio ovaj dar. Koliko si sretan što sada razumiješ zašto si se ponašao kako si se ponašao. Zašto se tvoj predak ponašao tako. Razumiješ i prihvaćaš jer znaš da se sve događa za tvoje najveće dobro. I dalje širiš svoju zlatnu kuglu svjetla. I osjećaš sve te emocije kako se kreću unutar te tvoje kugle zlatnog svjetla. Kreću se i oblikuju jedan vrtlog slobode, lakoće, ljubavi, zahvalnosti. Taj vrtlog pogoni tvoju strast, tvoju vitalnost. Sa svakim udahom ta kugla je sve veća, sve jača, sve gušća. I te emocije su sve jasnije. I osjeti, osjeti svaku pojedinačno. Sjeti tu zahvalnost, pusti je da te prožme. Sjeti da je sve što se dogodilo bilo iz ljubavi, iz želje da budeš zaštićen, siguran i sretan. Zahvalnost na svemu što smo dobili rođenjem. I lakoća kad otpustimo to što nam više ne služi. Kad oslobodimo ne samo sebe, nego članove svoje obitelji, svoje najdraže, svoje najbliže. Okova koji nam više ne trebaju jer mi smo jači od toga. Mi smo to prerasli, osjeti to u svojoj zlatnoj kugli. Nađi možda čak i sliku, vizualizaciju samoga sebe. Kako se kupaš u toj lakoći, u toj slobodi, u toj zahvalnosti i razumijevanju. Kako se kupaš u svojoj vlastitoj strasti i vodiš svoj život onako kako ti želiš. Kakva je to slika? Možda je zvuk. I sa svakim udahom tvoja kugla u srcu postaje sve veća i osjećaš kao da ćeš se raspuknuti od količine tog svjetla. Te vatre, te slobode i zahvalnosti, radosti, strasti, sve je sada sadržano u tvom srcu. I onda kad osjetiš da si se toliko napunio da više ne možeš to držati u srcu, pusti da dvije zlatne linije iz tvog srca krenu kroz tvoje dlanove, kroz tvoje ruke, laktove, podlaktice, do dlanova. I osjećaš kako na tvojim dlanovima gore zlatne kugle i ponovno šalješ iz srca tu svjetlost, tu vatru do dlanova i osjećaš kako puniš svoje dlanove zlatnim kuglama i onda osjeti kako ta emocija iz tvojeg prsnog koša, iz tvoje zlatne kugle, ta emocija putuje kroz ruke do dlanova i puni kugle u tvojim dlanovima. Zahvalnost, ljubav, da, ja, sve ono što ja želim. Moja strast, moja sloboda, moj život ide iz mog srca kroz moje ruke do mojih dlanova. I ta slika ili zvuk ili šta god da za mene znači vidjeti sebe u potpunoj slobodi, potpunom razumijevanju,
da se sve događa za moje najviše dobro i da sam ja onaj koji upravlja svojom sudbinom. Ta slika je sve veća u tvojim prsima, sa svakim udahom. Sjetiš je, vidiš je, gusta je, velika, zlatna i sija. I sa izdahom pošalji tu sliku kroz ruke do dlanova, u svoje kugle na dlanovima. I da lagano digli ruke iz krila i obuhvati svoju svijeću. Možeš je dodirnuti, možeš je staviti između dlanova. I dalje osjećaš kako sa svakim udahom zlatna kugla u tvojim prsima postaje sve blještavija. I kako sa izdahom spuštaš tu svjetlost kroz ruke u dlanove, u kugle i povezuješ jedan krug između tvog srca i tvojih ruku. To je jedan krug u kojem teče energija, tvoja volja, tvoja sloboda, tvoja lakoća, tvoja strast, tvoja vatra. Mekano, mekano otvori oči, fokusiraj svoju svijeću između svojih ruku i osjeti kako sa izdahom puniš svoju svijeću svim tim svojim emocijama i tom slikom, zvukom, vizualizacijom sebe potpuno slobodnog, presretnog što si primio ovaj dar. Sebe u potpunoj lakoći. Još puni tu svoju svijeću. Gledaj u tu vatru i osjeti kako je ta vatra spojena sa vatrom u tvom srcu. I taj krug, neprekinuti krug od vatre tvojeg srca, kroz ruke, kroz dlanove, u vatri tvoje svijeće. To je krug tvoje kreacije, tvoj krug tvoje strasti, tvojeg iscjeljenja, tvoje volje i tvoje ljubavi. Sjeti dalje kako sa svakim izdahom svu tu silnu energiju koju si skupio u svojem srcu, svu tu silnu svjetlost koju si skupio u svojem srcu, guraš kroz ruke u svijeću i osjećaš to olakšanje jer predao si to sve vatri i pustio si da ta vatra za uzvrat ispuni tvoje srce, tvoje ruke, tvoje tijelo lakoćom, slobodom. I pozovi vatru svoje svijeće da transformira sve što je zaostalo, da transformira sav mrak u svjetlost. I da ta slika koju si poslao u svoju svijeću, da sve te emocije koje si poslao u svoju svijeću postanu dio tebe. Postanu jasne, čvrste. I da znaš da te pogoni tvoja ljubav, tvoja strast. Da si slobodan. Zahvalan, presretan, što si sada, baš sada, u ovom trenutku, u ovom tijelu, u ovom životu, presretan, što si baš sada, baš ovdje. Mekano zatvori oči i pusti da tvoja unutarnja svijeća, da tvoja unutarnja vatra gori. Sjeti taj život kako kola tobom, tu vatru kako kola tobom. I onda zahvali prvo samome sebi, svim spiritima koji su ti došli pomoći u ovoj namjeri.
Otpusti sve spirite koji su možda ovdje zaostali. Nađi mali osmijeh na gornjem nepcu. I znaj da je ovo što si upravo radio bila akcija za najveće dobro svih, ne samo tebe. Jer kad radiš dobro za sebe, radiš dobro za sve nas. Hvala ti. I sjeti kako se lagano u tebi stišavaju sve ove emocije, ali svjetlost i dalje ostaje. Svjetlost u srcu. I taj osjećaj lakoće, slobode, zahvalnosti i povjerenja samoga sebe. Zatim nježno. Ako su oči još uvijek zatvorene, samo nježno otvori oči. Spusti svoju svijeću ako je držiš. Vidi kako u njoj gori sva ona vizija tvog najboljeg mogućeg života i pretvara se u svjetlost. I zatim svojim dlanovima pređi preko plamena svijeće. I svu tu viziju svog najboljeg mogućeg života prenesi u svoju glavu. Neka mislim u skladu sa tom vizijom svog najboljeg mogućeg života. Neka sve moje misli idu u tom smjeru. Zatim ponovno prijeđi sa dlanovima preko plamena svijeće i razmaži tu viziju po svom srcu. Neka su moje emocije uvijek u skladu i smjeru moje vizije mog najboljeg života za moje najveće dobro. I zatim ponovno, zadnji puta, pređi preko plamena i razmaži tu svjetlost ispod svog puka. Neka djeluje stabilno i snažno, uvijek u skladu sa vizijom mog najboljeg života. Aho. Dopuštam da se sve oslegne u meni. Dopuštam da ova svjetlost napravi sve promjene u mom energetskom polju, ali i na staničnoj razini. Da cijeli ja krenem u ovom smjeru. I zatim svojim prstima stavim dlanove ispod ove svjetlosne zavjese svog energetskog balona i sa udahom pomoću dlanova podignem tu zavjesu i spremim gore nazad u svjetlosnu kuglu i sa izdahom sve to razmažem po svim svojim čakrama od zgora prema dolje. Zatim ponovno sa udahom od naprijed i nazad pokupim svu tu svjetlosnu zavjesu, spremim u tu svjetlosnu kuglu i sa izdahom razmažem po svim čakrama od zgora prema dolje. Ma neka samo ono što je za moje najveće dobro nahrani sve moje energetske centre. I zatim ponovno na tren samo zatvorim oči. I osjetim zahvalnost spram svih naših čuvara. Nježno svojim unutarnjim okom okrenem se prema jugu. Hvala ti. Hvala ti velika zmijo, sača mama, hvala ti što si me podržao. Hvala ti na tvojim očima ljepote kojim ću sada gledati svijet i sebe samo. Zatim svojim unutarnjim okom okreni se prema zapadu i vidi jaguarku kako prede zadovoljno. Hvala ti. Hvala ti, Otorongo, na tvojoj hrabrosti, na tvojoj neustrašivosti, na tvojoj moći da sažvačeš bilo kakvu tam. I spljunuvši je pretvoriš u svjetlost. Hvala ti. Tvoja neustrašivost
prolazi kroz mene i hrani cijelo moje biće na mom zlatnom putu. Zatim svojim unutarnjim okom okreneš se prema sjeveru i tamo te čekaju svi tvoji preci. Svi tvoji preci, ali i oni koji će doći nakon tebe. I vidiš slavlje. Slavlje. Zahvaljujete jedni drugima i grlite se. A kolibrić veselo leprša krilima. Hvala vam preci, hvala vam svima onima koji će doći nakon mene. Ovo je za naš put slobode i ljubavi. Hvala ti kolibriću, što si me podučio da se hranim samo nektarom, najfinijim nektarom. I što si mi podario oči čuda kako bi u svemu vidio čudo života, a ponajviše u sebi sam. Hvala vam od srca. Okreneš se svojim unutarnjim okom prema istoku. Hvala orle, kondoru i sovu. Hvala što letimo visoko krilo uz krilo sa velikim duhom. Hvala na svom tihom znanju i na svoj perspektivi iz jedne visoke pozicije s koje mogu vidjeti najsitniji detalj i uklopiti ga u širu sliku. Hvala vam. Zatim svojim unutarnjim okom ili čak dlanovima ako sjedite na podu dotaknete majku zemlju. Majčice, Gaja, pača mama, hvala ti. Tvoje sam dijete, uvijek podržano, uvijek voljeno. Sve što radim, radim za nas oboje. Aho. I zatim svojim unutarnjim okom okreneš se prema gore. I zahvališ se i ocu suncu i baki mjesec. I svim svjetlosnim braćama i sestrama i velikom duhu. Svima njima zahvališ. I za svima njima koračaš slobodno u svjetlosti. Hvala vam. Aho. Zatim staviš svoje ruke na srce i zahvališ sebi. Zahvališ sebi što imaš hrabrosti biti sada i ovdje. U ovoj ludoj, uistinu ludoj igri života. I osjećaš tu radost u svakoj svojoj stanici. Znaš da želiš biti ovdje. I znaš da ćeš svaku svoju tamu imati snage pretvoriti u svjetlost. Kakva igra. Hvala. Aho. I zatim spajam dlanove. Protrljam ih da postanu topli topli. Stavljam ih na očne kapke i kružnicama prema unutra umasiram pranu. Otvorim oči u dlanove i otvorim dlanove poput prozora. Pa dobro došli nazad, svjetlosnici. Evo, to je bio kraj rituala. Znači, kao što znate, svijeća treba odgoriti do kraja. Budite pozorni gdje svijeća gori, pogotovo ako imate mačke. Svi znamo kako mačke vole uređivati kuću i rušiti stvari. Bilo bi najsigurnije možda da stavite svijeću u sudoper. Tamo ako i padne, ne može se ništa desiti, ništa zapaliti. Znači, nemojte držati svijeću kraj nečeg zapaljivog jer ćete vjerojatno otići spavati prije nego što svijeća izgori, pa pazite samo s tim. Sanja? Hvala svima na ovoj predivnoj grupnoj energiji. Doista se osjetilo i osjeća se. Budite danas u tišini. Probajte danas da ostanete sa svim ovim idejama koje su se tu dogodile, sa svim ovim impresijama i probajte vidjeti
to svoje svjetlo u srcu, to svoje unutarnje svjetlo kako gori cijelo vrijeme. Jer ono gori cijelo vrijeme. Mi smo sada samo stavili svoju pažnju na to i samo smo na neki način ukazali na to što mi doista jesmo, a to je taj jedan dijelić kreacije koji se ovdje utjelovio i živi ljubav i strast. Okay. Hvala vam, hvala svima. Aho. Aho. I namaste.